gospodina Mirka Damjanovića, voditelja KUD-a Ravnica Stari Perkovci. Medije koji su danas s nama, a to su šokački portal Posavska Hrvatska te gospodin Đuro Orešćanin. Članice i članove gostujućih folklornih skupina, među kojima su pjevačka skupina Drumarice Brodski Stupnik, KUD Slavko Janković Rokovci Andrijaševci, pjevačka grupa Najbolje godine Vrpolje, KUD Ogranak seljačke slove Lupoglav, žensku vokalnu skupinu Opančice Đakovo, KUD Ivan Kapisran Adamović Čepin, te posebni pozdrav za mali KUD Ravnica i djecu osnovne škole Ivan Meštrović. Na samom početku večerašnjeg programa pozivam predsjednicu KUD-a Ravnica, gospođu Marijanu Klajić, da vas sve skupa pozdravi. Poštovani uzvanici, dragi gosti, predstavnici kulturno-umjetničkih društava, cijenjeni mještani i prijatelji tradicije, srdačno vas pozdravljam ispred Kulturno-umjetničkog društva Ravnica Stari Perkovci i želim vam dobrodošlicu na manifestaciju nasred placa Nasred Perkovaca, na naše 17. kulturno-umjetničke susrete koji se održavaju u sklopu obilježavanja Dana općine Vrpolje. Velika nam je čast i radost što se i ove godine okupljamo kako bismo zajedno slavili bogatstvo naše kulturne baštine, pjesmu, ples, običaje i zajedništvo koje nas povezuje. Ovi susreti nisu samo smotra folklora, nego i susret prijatelja, čuvara tradicije i svih onih koji s ljubavlju prenose nasljeđe naših predaka na mlađe naraštaje. Posebnu zahvalnost upućujemo svim kulturno-umjetničkim društvima koji su svojim dolaskom i nastupima obogatila ovu večer. Hvala svim članovima, voditeljima i volonterima koji predano rade na očuvanju naše tradicijske kulture. Od srca zahvaljujemo općini Vrpolje koja kroz obilježavanje Dana općine i kontinuiranu potpornu kulturnim sadržajima prepoznaje važnost očuvanja naše baštine i identiteta. Zahvaljujemo i svim udrugama iz Starih Perkovaca koje svojim zajedništvom, radom i nesebičnim zalaganjem doprinose organizaciji i uspjehu ove manifestacije. Upravo zahvaljujući takvoj suradnji, već 17. godinu za redom okupljamo se ovdje, upravo nasred placa, nasred Perkovaca. Želim svim sudionicima uspješan nastup, a vama, dragi posjetitelji, ugodnu večer ispunjeni pjesmom, plesom i lijepim druženjem. Nakon bogatog folklornog programa, dobro raspoloženje nastaviti ćemo uz tamburaške zvuke tamburaškog sastava Jedini, pa vas pozivam da ostanete s nama i zajedno uživamo u slavonskoj pjesmi i druženju. Dobro nam došli i neka večera Stari Perkovci budu mjesto pjesme, plesa, prijateljstva i slavonskog zajedništva. Hvala. Hvala predsjednici KUD-a Ravnica. A sada bih pozvala načelnika općine Vrpolje, gospodina Željka Lukačevića, da pozdravi sve okupljene i otvori ovu 17. manifestaciju nasred placa, nasred Perkovaca. Evo, dame i gospodo, sve moje drage Perkovke i Perkovčani, svi stanovnici općine Vrpolje, uvaženi voditelji, izvođači, dragi prijatelji, evo pozdravljam vas u ime općine Vrpolje i svoje osobno ime. Evo, izuzetna mi je čast danas biti ovdje, evo pogledajte ovo bogatstvo naših ruha, naše Slavonije, naših Perkovaca, pa vjerujem da ćemo svi skupa uživati u današnjem programu. Pa prije svega evo želim zahvaliti svim
domaćinima, znači na organizaciji ove 17. manifestacije nasred placa, nasred Perkovaca, a također i svim udrugama koji mi pomažu da danas bude ovdje ovako bogato, lijepo i da se možemo zabaviti dugo u noć. Evo, obzirom da traje turnir udruga u Čajkovcima, još uvijek moram reći da je ekipa iz Perkovaca stigla do finala. Imali smo jedno finale prije finala, gdje su odigrali, mislim da je ekipa Šah-mat, polufinale koje je završilo na penalima, a evo, vjerujem da će možda i osvojiti turnir. Pa evo, čestitke unaprijed na tome. Molim vas, evo, ovom prilikom jedan pljesak, znači, za naše Kudovce iz starih Perkovaca. Jer 17 godina organizirati jednu manifestaciju je stvarno velika, velika stvar. Evo, tu je puno vjerojatno i truda, rada, borbe sa članovima, organiziranja proba i tako dalje. Međutim, to potiče nas da njima pomažemo i da u budućnosti još bolje surađujemo. Evo, ovom prilikom bih otvorio 17. manifestaciju nasred placa, nasred Perkovaca. Živjeli i vidimo se dugo večeras. Hvala. Hvala načelniku općine Vrpolje, a sada je došlo vrijeme za pjesmu i ples, a prvi na pozornici su naravno domaćini KUD Ravnica.
molim vas za još jedan veliki aplauz za naše vesele domaćine. Evo, prije nego što nastavimo s programom, vidim da nam se pridružio i ravnatelj osnovne škole Ivan Meštrović, stoga ga pozdravimo. A kada smo već kod osnovne škole Ivan Meštrović, na pozornicu će nam se pridružiti učenik drugog razreda Ivano Marković, a nakon njega i mali Ravnica. Stoga ih ohrabrimo jednim velikim aplauzom. Prva riječ, to sam je čuo, od matere naučio, bila je Hrvatska. U Slavoniji, zemlji rođenoj, voljenoj, divane uvijek od kako pamte, samo Hrvatski, i divane i psuju, i pevaju i plaću, a momci cepaju, maze se djevojke, divane snaše, brunde babe, čedovi mudruju, sve na ovom jeziku našem, starom, dragom, hrvatskom. Bravo.
Ta škola, da poludiš. I zašto se uopće mora ići u školu? Kao da ništa nisam znao i prije nje. Znam čitati još od 5. godine, pisati od 6. a računati otkad ja znam za sebe. I to kako ja hoću. I što mi još treba? Mogla sam slobodno i preskočiti taj prvi razred. Tjelesni, glazbeni, likovni, to znam oduvijek. Samo što sam ja to zvao igranje, crtanje i pjevanje. Jaka stvar, ali učiteljica nešto komplicira. Moram paziti kako da držim kis, kako miješam boje i moram crtati ono čega se ona sjeti. Kao da se ja sam ne mogu sjetiti što bih crtao. A onda taj glazbeni. Učimo neke čudne pjesmice. Naprimjer, jedna vrana gakala i po polju skakala. Ili naprimjer, ententini, savarakatini, svašta. Ja sam pjesme pjevao dok nisam išao u školu. Pazi sad, ako ne znaš šta je bilo. Ima još nešto što ne volim u školi. Matematika. Pogledajte, tu se sve nešto crveni. Ja sam lijepo naučio računati kod kuće, a učiteljica mi kaže to nije točno. Ako sam navečer u svojoj ladici u kuhinji, gdje ja čuvam svoje blago, imao 3 čokolade i nisam pojao ni jednu, a ujutro našao 2, onda je 3 minus 0 jednako 2. A učiteljica mi kaže da to nije točno. Crveni se moja bilježnica, crveni se moj tata. Ili, na primjer, došli su moje kumovi, donijeli mi 2 vrećice bombona, seki nisu donijeli ništa jer su to moji kumovi. Koliko ja sad vrećica bombona imam? 1, jer je drugu dala mama seki da prestane tuliti. I ko bi sad razumio tu matematiku? U školi naučiš, kod kuće naučiš jedno, u školi to uče drugo. Zapravo meni najviše smeta što mi ljudi govore kad idem u školu. Joj, kako slatki dječačić, đačić, prvašić. Pa što je vama ljudi? Ja nisam više mal. Ja idem u školu. Ako već moram nešto biti, onda sam đak prvak. To zvuči odraslo. A sad đak prvak ide svladati tu matematiku. Za početak mi treba ključić za moju ladicu s blagom, pa će 3 čokolade minus 0 ostati 3, a i netko mora voditi brigu o tatinim zubima. Ja vas molim za još jedan veliki aplauz za našu dječicu, stvarno su bili izvrsni. A nama u nastavku dolaze i prvi gosti, a to je pjevačka skupina Drumarice, Brodski Stupnik. Pjevačka skupina Drumarice osnovana je 2017. godine u Brodskom Stupniku. Danas pjevačka skupina okuplja 15 članica koje dijele zajedničku ljubav prema pjesmi, tradiciji i druženju. Njihova pjesma obogatila je mnogobrojne manifestacije diljem Hrvatske, ali i izvan nje. Začetnice su tradicionalne manifestacije Drum Drumila, koja okuplja pjevačke skupine. I ove godine, 17. listopada, održat će još jedan susret Drum Drumila po 9. puta. Poznate su i po humanitarnom djelovanju. Svake godine o Božiću daruju djecu u domu u Brezovici. Održale su 2 samostalna koncerta koje su darovale svim zaljubljenicima dobre glazbe. Svoj rad su okrenule izdavanjem CD-a provokativnog naslova Probudi se Slavonijo, na kojem se nalazi 13 starih, ali i novih tamburaških pjesama. Snimile su spotove pod nazivom Tebi sam dala sve i Selu mome Brodskom Stupniku. Stihove za pjesmu Selu mome je napisala članica skupine Blaženka Javor, a glazbu voditelj Krunoslav Dražić. Večeras će nam se predstaviti
istoimenom pjesmom Selu mome brodskom stupniku, Kad oči sklopim i Blago tebi zelena šumice. Uvijek me sebi
Bile su nam to drumarice iz Brodskog Stupnika. A dok oni podijele zahvalnice, mi ćemo preći na sljedeći dio programa. Slijedi nam KUD Slavko Janković, Rokovci, Andrijaševci. KUD Slavko Janković, Rokovci, Andrijaševci osnovan je kao ogranak seljačke sloge 5. travnja 1936. godine. Podatak koji stoji u Zavodu za folkloristiku u Zagrebu. A 1976. godine mijenja ime u KUD Slavko Janković, Rokovci, Andrijaševci. Društvo broji oko 80 članova kroz razne sekcije. Mali KUD, veliki KUD i tamburaška sekcija. Društvo njeguje izvorni folklor kroz pjesmu i ples i na taj način čuva običaje, kulturnu baštinu i tradiciju. Ono čime se društvo ponosi je kolo dvonoga, koje je nastalo baš u mjestu i izvodi se uz stara tradicijska glazbala, gajde, dvojnice i frulu. To kolo se jedino pleše ovdje i upravo je to najveća kulturna baština koju društvo njeguje i pleše na svojim nastupima. Društvo je aktivni sudionik na svim vinkovačkim jesenima. A večeras će nam se predstaviti Bubanj buban na planini, te kola uz tambure, Velike nevolje, Čiro, Ajde lane moje, Šokačko kolo i Bećarac. Uživajte! Bubanj buban na planini, ajoj na planini da, ajoj na planini da, naši vele da me žene, ajoj da me žene da, ajoj da me žene da, pa mi nude staru babu, ajoj staru babu da, ajoj staru babu da, stara baba mnogo iše, ajoj mnogo iše da, ajoj mnogo iše da, ona iše pađu nogu, ajoj pađu nogu da, ajoj pađu nogu da, pađu nogu da ne mogu, ajoj da ne mogu da, ajoj da ne mogu da, buban buban na planini, ajoj na planini da, ajoj na planini da, naši vele da me žene, ajoj da me
Ajde malo velike nevolje, da igramo ja i Ane moje. Ajde malo velikoga braga, da igramo ja i moja draga. Ajde malo velikoga braga, da igramo ja i moja draga. Sina, dobro samo da ne odavljamo, svećenice među svoga sina, dobro samo da ne odavljamo.
Bio nam je to Huda Slavko Janković, Rokovci, Andrijaševci. Veliko im hvala. U nastavku slušamo pjevačku grupu Najbolje godine iz Vrpolja. Prije 29 godina u Vrpolju je osnovan muški pjevački zbor pod nazivom Ivan Meštrović. Bio je to jedini amaterski muški zbor u cijeloj nadbiskupiji i šire. Zbor je u početku imao 28 članova. Zahvaljujući profesionalnim i strpljivim voditeljima, gospodinu Hrvoju Špiceru i gospodinu Antonu Matoševiću, zbor je brzo napredovao, tako da je ubrzo pjevao u crkvi te veoma uspješno nastupao na raznim manifestacijama. Nakon 10 godina broj članova se znatno smanjio, tako da se muški zbor spojio sa ženskim zborom te je nastao mješoviti pjevački zbor Josip Valinger, po poznatom vrpoljačkom župniku Josipu Valingeru, koji je vrlo uspješno komponirao puno lijepih crkvenih pjesama. Jedna od najpoznatijih je adventska pjesma Padaj s neba roso sveta. Kako su godine prolazile, članovi bivali sve stariji. Prije 5 godina, odlazeći u mirovinu, postaju članovi udruge umirovljenika Vrpolje, a pošto je uz pjesmu Život vedriji, umirovljeni zboraši odlučili su osnovati pjevački zbor pod nazivom Najbolje godine. Tim imenom se zaželjelo da umirovljeničke godine uz malo zdravlja i pomoć dragog Boga budu zaista najbolje godine. A večeras će nam se najbolje godine predstaviti s pjesmama Ledina, Oj Dora ti moje zlato suvo i Moja šokadija.
pjevački živi svi. Ja tu se rodim, tu živit hoću, na njoj ću i umrit. Ja tu se rodim, tu živit hoću, na njoj ću i umrit. Monaha moja, divani želi, ona dovida mi. Tamburu svira, u kolu igra, šopicu poljubi. Tamburu svira, u kolu igra, šokicu poljubi. Vardajte ljudi, ovo što pivam, što ritvam želim ja. Vječna će biti granice dika, moja šokadija. Vječna će biti granice dika, moja šokadija. Moja šokadija. Veliko hvala pjevačkoj grupi Najbolje godine iz Vrpolja, a mi ćemo sada malo otići iz naše Slavonije do Zagrebačke županije. Kulturno-umjetničko društvo Ogranak seljačke sloge Lupoglav dolazi iz mjesta Lupoglav koje je 33 km udaljeno od središta Zagreba sa današnjih 1300 stanovnika. Put je osnovan davne 1934. godine kao tamburaško društvo Tomislav, a kasnije se uključuje i folklor i društvo mijenja naziv u Ogranak seljačke sloge. Društvo broji 90 aktivnih članova. Sada u društvu djeluje tamburaška sekcija, starija folklorna sekcija, pjevači i plesači, mlađa folklorna sekcija, dječja folklorna sekcija koja ima dvije grupe, predškolsku i školsku grupu, dramska sekcija i pepelničari. Pepelničari su starinski pokladni običaj, odavno utkani u seljački mentalitet lupoglavskih obitelji, pa tako i pepelničarski. Društvo kroz povijest djeluje na svim poljima folklora, običaja i tradicije svojega mjesta. Sudjeluje na raznim manifestacijama i gostovanjima, smotrama folklora u našoj domovini i šire, promičući običaje, pjesmu i plesove našega kraja i okolice. Društvo u Lupogravu kroz godinu organizira razne manifestacije gdje ugošćuje društva iz raznih krajeva. Danas će nam se predstaviti pjesmama i plesovima Posavine, a to su I ja jesam posavečko dete, Staro sito na zelenoj travi i Drmeš. I ja jesam posavečko
Veliko hvala Pudu ogranak seljačke sloge Lupoglav, a mi iz Lupoglava se vraćamo nazad u našu Slavoniju, točnije u grad Đakovo. Na pozornicu nam dolazi ženska vokalna skupina Opančice. Pjevačka je grupa koja djeluje u sklopu Puda Tena iz Đakova.
a osnovana je prošle godine. Godinama pjevaju skupa, te se iz zajedničkih druženja i ljubavi prema tradicijskim napjevima tijekom prošle godine rodila ideja za osnivanjem vokalnog sastava. Repertoar im se bazira na tradicijskim napjevima, prvenstveno iz Đakovštine i Slavonije, ali obrađuju napjeve iz svih drugih regija Hrvatske. Glazbeni voditelj je Tomislav Radičević. Večeras će nam se predstaviti sa ženskim bećarcem i 2 pjesme. Obrve mi čelo obavile i imala sam 14 momaka. Uživajte!
11, samo jedan na mom srcu osta. Ljubila sam izmeđe i plavo, ali jedno nije koga ravo. 14, 15, 16, 17, 18, 13, 12, 11, ali jedno nije koga ravo. Obrveni čeloba mile, obrve mi, čeloba mile, reci lolo, jesu li ti mile, reci lolo, jesu li ti mile, alaj si mi dragi na me, drago, alaj si mi, dragi na me, raku, da mi te je uvati tu mraku, da mi te je uvati tu mraku. Misečino nemoj oko sjati, misečino nemoj oko sjati. Stid me loli u oči gledati, stid me loli u oči gledati. Sve me selo Bečarušom zove, sve me selo Bečarušom zove. Što je Lola kod mene do zore, što je Lola kod mene do zore. A šikuju gazinske divojke, a šikuju gazinske divojke. A sirote boje se sramote, a sirote boje se sramote. Bile su nam to pančice iz Đakova, a kao šećer na kraju dolazi nam kulturno-umjetničko društvo Ivan Kapistran Adamović, koje je osnovano 2000. godine. Društvo okuplja oko 90 aktivnih članova koji djeluju u različitim grupama, a to su reprezentativna plesna skupina, dječja skupina, tamburaška skupina, muška vokalna skupina, ženska vokalna skupina i vezilje. Od samog početka postojanja KUD-a organizira kulturno-umjetničku manifestaciju Čepinski suncokreti, te manifestaciju Čepinsko čijalo, te su inicijatori Božićnog sajma u Čepinu. Društvo aktivno sudjeluje na nastupima u Hrvatskoj i inozemstvu. Od važnijih mogu izdvojiti nastupe na Đakovačkim vezovima, Vinkovačkim jesenima, Međunarodnom festivalu u Varaždinu, Međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu, a van granica posjetili su Bosnu i Hercegovinu, Mađarsku, Tursku, Sjevernu Makedoniju, Italiju, Poljsku, Slovačku te Portugal. Večeras će nam se predstaviti čepinskom koreografijom, koja obuhvaća pjesme i plesove iz Čepina, Tri livade, Čiro, Ajna livo, Igra kolo i Hopa cupa. Koja ne
Ja, možda će nas naći. Dođi šogor, moraš ispod ruke. Kuće za bundu. Poštovani gosti, došli smo do kraja večerašnjih nastupa kulturno-umjetničkih društava, no naš program ovdje ne završava. U nastavku večeri očekuje nas revija dizajnerice Tajane Balaž-Jurišić, čije riječi prenosimo. Poštovane dame i gospodo, dobrodošli na modnu reviju dizajnerice Tajane Jurišić, vlasnice brenda Taja, autorice koja već više od 3 desetljeća kroz svoj rad spaja tradiciju, identitet i suvremeni modni izričaj. Njezine kolekcije predstavljene su na modnim pistama u Novom Sadu, Milanu, Dubaju i Bombaju, gdje su prepoznate po originalnosti i snažnoj povezanosti s kulturnom baštinom. Večeras će vam se provesti kroz 3 autorske modne priče. Last Minute donosi spoj tradicijske slavonske šlinge i suvremenih konstrukcijskih rješenja. Kolekcija je inspirirana prolaznošću vremena, spontanim odlukama i ljepotom trenutka, a upravo je ona odabrana za službeni vizual sajma u Bombaju. Nostalgija vraća nas korijenima, uspomenama i emocijama koje oblikuju naš kroz nježne forme, bogate teksture i prepoznatljive etnoelemente. Ova kolekcija slavi nasljeđe utkano u suvremeni život. Dominus predstavlja snagu, dostojanstvo i samopouzdanje. Inspirirana muškom tradicijskom odjećom, kolekcija donosi odležan spoj povijesnih motiva i modernih silueta.
stvarajući snažan i prepoznatljiv modni izraz. Poštovana publiko, prepustite se putovanju kroz prošlost, sadašnjost i budućnost ispričanom nitima, krojevima i detaljima koje potpisuje Tajana Balaž-Jurešić Taja. Uživajte u reviji. Vjerujem da ćete se složiti kako su večeras predstavljene kreacije bile zaista prekrasne, te da su ih naši modeli predstavili na najbolji mogući način. Još jedan veliki pljesak i iskrena zahvala gospođi Tajani Balaž-Jurešić na uloženom trudu, kreativnosti i večerašnjem radu. I evo dok naša Taja prima zahvalnice za svoju reviju. Dragi naši gosti, sada smo zaista stigli do završetka službenog dijela programa 17. manifestacije nasred placa, nasred Perkovaca. Nadamo se da ste uživali u pjesmi, plesu, tradiciji i zajedništvu jednako kao i mi. Bila nam je čast ugostiti sve izvođače, a druženje se naravno nastavlja. Za dobro raspoloženje pobrinut će se tamburaški sastav jedini. Za sve posjetitelje pripremljena je bogata ponuda
Hvala vam na dolasku, želim vam ugodan nastavak večeri i nadam se da se vidimo i dogodine upravo ovdje nasred placa, nasred Perkovaca. Živjeli! Čekaj, ono i Daniel bio. Da. Lipo rekreacija, baš od domaća. Imali i naše dole. Mi ćemo nekako proći. Da. A tud je to jedino, ne sa jedini ovi svirači. Vola binjača. Šta ne dam se, te ajde šta ti fali, ajde, drgni se. Godine su samo koliko? 70? Bravo! Maro moja. Jedina moram